BPS Sefera je ovdje prije Kobrdo optužio za pljuvanje plakata Amarajiće u Buku, Trnovcima, Čakovom, Sratlijama, Gornji Dobrotan, Sokovu, Donji Dobrotan, prije Kobrdo i prijesnik Ramiz Maks Tavletović istako da će svaku za pljuvanje narodne plakata Ugeta Umića, Asma Talatovića i Ahmeta Jajića biti opet prijavljeno pa neka nastavi i dalje kako mi svojim mogu, ali neće moći.